Lijep pozdrav poštovani gledatelji Zlatne doline. Dobrodošli u novo izdanje poljoprivredne emisije Vinkovačke televizije. Ostanite s nama. U Vukovaru je održana javna prezentacija programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske s posebnim naglaskom na trenutno aktualne mjere 4.1 i 4.2. Prezentaciju je organizirala Hrvatska gospodarska komora Županijske komore Vukovar i Upravni odjel za poljoprivredu, šumarstvo i ruralni razvoj. Program ruralnog razvoja Republike Hrvatske još uvijek nije odobren, ali se očekuje da će biti sredinom godine, a tada bi trebala biti i dostupna sredstva. Od 16 mjera sadržanih u programu, one najaktualnije za naše područje su podmjera 4.1 – potpora za ulaganje u poljoprivredna gospodarstva i podmjera 4.2 – potpora za ulaganje u preradu, marketing i ili razvoj poljoprivrednih proizvoda. Ono najvažnije za poljoprivrednike. Natječaj je otvoren, ali treba požuriti jer je otvoren još mjesec i pol dana. Do 11. travnja ove godine i da u tih dva mjeseca prije svega svi oni koji se žele prijaviti na ovu mjeru moraju što prije prikupiti osnovnu dokumentaciju. Prvenstveno poljoprivrednici moraju ispuniti kriterije prihvatljivosti. Temeljem upisa upisnik i određene ekonomske veličine svakog gospodarstva koja se definira kroz potvrdu savjetodavne službe, znači prije svega treba ići u savjetodavnu službu kako bi se taj obuhvat gospodarstva definirao. To je preduvjet za daljnje radnje, a za sve detalje zainteresirani poljoprivrednici mogu se javiti u Županijske urede za poljoprivredu, u Poljoprivrednu savjetodavnu službu, razvojne agencije, ali također i kod privatnih savjetnika. Podmjere 4.1 i 4.2 su nastavak svojevrsnih mjera 101 i 103 u IPARD programu, tako da je slična dokumentacija. Ali uz određenu razliku, kroz podmjeru 4.1 potpora je ostala 50%, ali se može ostvariti i dodatni postotak kroz određene kriterije. Tu ističemo mlade poljoprivrednike, znači svi oni koji su u trenutku podnošenja zahtjeva za potporu, odnosno prijave, koji u trenutku imaju do 40 godina i unatrag 5 godina su preuzeli kao nositelji ili odgovorne osobe poljoprivrednih gospodarstava to gospodarstvo. Oni imaju pravo na dodatni postotak potpore od 20%. Osim toga, 20% veću potporu moguće je dobiti kroz zajedničke projekte. Odnosno prirodna specifična ograničenja koje su definirana znači na razini svake općine, ali isto tako i kroz ekološku, odnosno integriranu proizvodnju. Temeljem tih kriterija svaki poljoprivrednik može ostvariti dodatni postotak od 20%, ali ukupni zbir ne može biti veći od 90%. Kada je riječ o podmjeri 4.2, potpora je 50%, ali se može dodatno uvećati za proizvođačke organizacije. Znamo da na razini Hrvatske je do sada priznato, da su priznate samo dvije proizvođačke organizacije i tu treba u daljnjim natječajima napraviti određeni iskorak kako bi i ti korisnici potencijalni kroz proizvođačke organizacije dodatnu potporu ostvarili. Ponude se prikupljaju na temelju javnih poziva i na stranicama Agencije za plaćanje. Oni koji su imali u startu već pripremljene dokumente, već su znali što žele u vidu ponuda koje su planirali prikupiti za poljoprivrednu mehanizaciju, za određene građevinske objekte, rekonstrukciju, opremanje, ali u dijelu gdje su oni imali pravovaljane znači, dokumente što se tiče građevinskih dozvola, oni su bili u prednosti i mogli su na vrijeme znači, se pripremiti i već objaviti javni poziv za prikupljanje ponuda. Njihove prijave će već uslijediti uskoro, znači bit će prikupljene od strane Agencije za plaćanje, ali na razini ovog natječaja su ograničena sredstva za svaku od operacija, postoje tri operacije u okviru ove dvije podmjere i tek kad se prikupe na završni dan natječaja sve prijave, onda će se ići u obradu. Obrada se provodi na prvoj razini u regionalnim uredima, a potom u Središnjem uredu u Zagrebu. Koliko će trajati obrada nije propisano pravilnikom, stoga se za sada ne zna hoće li ove godine biti raspisano još natječaja za ove dvije podmjere. Više će se znati kad Europska komisija odobri program ruralnog razvoja i kad bude poznat iznos dostupnih sredstava. U svakom slučaju, da bi potencijalni korisnici uspjeli dobiti sredstva iz podmjera 4.1 i 4.2, potrebne su edukacije. Ističe Majdak, posebice zato što natječaj nije bio dobro najavljen i što su prije samog natječaja izlazile nepotpune informacije. Možemo reći da je
ovaj natječaj malo bio nenajavljen, odnosno u dijelu da nije dobro informiran. Pravilnici su izašli 7 dana prije natječaja i tu to stvara velike probleme, znači svima i na županijskoj razini, savjetodavnoj službi, kako bi uspješno pripremili korisnike, jer njih ima ne samo za ovaj natječaj, nek već ih ima potencijalno i za druge natječaje, ali dovoljno informacija nije bilo u startu i sada isto ima dosta upita prema Agenciji za plaćanje, prema ministarstvu, koje se svaki dan otklanjaju, a to ne bi smio biti slučaj, jer ovo je prvi natječaj za EU sredstva u poljoprivredi za investicijske potpore i trebalo je daleko kvalitetnije odraditi ovaj posao. Iz Hrvatske gospodarske komore se slažu da će biti potrebno dosta edukacije na čemu konstantno rade, ali vjeruju da će program ruralnog razvoja, odnosno podmjere 4.1 i 4.2 pomoći poljoprivrednicima. Mjere koje dolaze mogu pomoći poduzetnicima, poglavito poljoprivrednicima, i pomoći će, potrebno je samo, kao što sam rekao, dosta edukacije, strpljenja, potrebno je dosta i organizacije. Neće biti lako, ali iz Hrvatske gospodarske komore nude pomoć u obliku edukacija i kroz novu uslugu euro vouchere, koja poduzetnicima omogućuje doći do sredstava za izradu kvalitetnih poslovnih planova i pripremu projekata. Nije novost da poljoprivrednici i poduzetnici nisu organizirani, rekao je Holik, stoga neće biti lako, no s vremenom će morati shvatiti da se moraju ujediniti u organizirane oblike proizvodnje, jer je lakši i nastup na tržištu i lakše je doći do sredstava. Osim o podmjerama 4.1 i 4.2, održano je s obzirom na otvoreni natječaj i predavanje o još jednoj aktualnoj temi, HBOR-ovom programu kreditiranja ruralnog razvoja. HBOR će tu pratiti sve one kandidate koji budu aplicirali na bespovratna sredstva, znači sa kreditnim sredstvima, kako bi uspjeli isfinancirati cijelu investiciju, zaokružiti i time povući sredstva. Investicija, ističe Čagalj, mora biti realna i mora biti realan nastavak njihova poslovanja i dakako moraju se uklopiti u neku od mjera ruralnog razvoja. To je neki prvi korak. Drugi korak bi bilo da zatvore samu financijsku konstrukciju. Znači, u tom koraku mi u HBOR-u možemo pomoći, znači to je neki sljedeći korak nakon što se prijave na agenciju, je traženje izvora financiranja kako bi mogli zatvoriti kompletnu financijsku konstrukciju. A time postići i uvjete za povlačenje bespovratnih sredstava. Sredstva su pripremljena za sve one koji će aplicirati, a riječ je o nešto više od 300 milijuna kuna raspoloživih bespovratnih sredstava. Čak i da svi kandidati zatraže HBOR-ova sredstva, moći ćemo ih pratiti, najavio je Čagalj. Inače, kad je riječ o vrijednosti javnih potpora u podmjerama 4.1 i 4.2, one će se kretati od 3.500 eura do 5 milijuna eura po projektu. Problemi u poljoprivredi nagomilani, s terena mahom negativni primjeri, a resorni ministar na sve gleda znatno pozitivnije. S njim je tijekom njegova posjeta Županji razgovarala naša Jasna Matija Sablja. Gospodine ministre, počela je dugo očekivana isplata poticaja. Prvi je krug, koliko ćete isplatiti u ovom prvom krugu i kada će sve zapravo biti isplaćeno? Pa tijekom veljače biti će isplaćeno sve što smo planirali u prvoj rati isplate. Znamo zakonski da isplaćujemo potpore za proizvodnju 2014. godinu sa krajnjim datumom 30.6.2015. godine u dvije rate. U prvoj rati biti će isplaćeno negdje prosječno oko 50% ili 1,5 milijardu kuna našim poljoprivrednim proizvođačima. Drugi dio, znači, očekujemo kao i prošle godine isplata svibanj, lipanj, preostalih 1,5 milijardu kuna. 800 tisuća kuna je više. 800 miliona kuna je više. Što to znači više kada je riječ konkretno o poljoprivrednicima, znači, za njih? To znači da smo prošle godine za izravne potpore poljoprivrednicima isplatili oko 2 milijarde i 200 miliona kuna. Ove godine, znači, je planirano, usvojeno proračunom i počeli smo sa isplatama gotovo 3 milijarde kuna. 800 miliona kuna, možda plastični primjer najjednostavniji je, ako smo prošle godine imali 1600 kuna po hektaru, ove godine je to negdje gotovo 2300 kuna po hektaru. Sad, s jedne strane, dizali smo značajno sredstva za potpore, ali pri tome ne koristeći isključivo podizanje domaćih sredstava proračuna, nego smo se dodatno izborili za sredstvo u europskom proračunu, tako da gotovo
60% potpora, svih potpora koje će biti isplaćene u Republici Hrvatskoj će naknadno biti refundirane nam iz proračuna Europske unije. Znači, mi isplatimo ovaj dio sad, ovih milijarda i pol kuna, i onda idemo sa zahtjevom prema proračunu Europske unije i u drugih mjeseci i pol do dva dana nam sjeda određena sredstva iz proračuna Europske unije. S jedne strane, evo, trebali bi se poljoprivrednici radovati, s druge pak strane znamo da ih je veliki broj blokiran i upravo na tu temu udruga blokiranih je zatražila da se poljoprivrednicima kao i drugima građanima omoguće otvaranje zaštićenog računa, što znači ako sjedne ovaj novac da ga ne uzmu oni kojima su oni dužni. Pa sa ministrom financija sam dogovorio, između ostalog, trebalo je osigurati tako značajna velika sredstva za isplatu u veljači, što smo napravili. S druge strane smo uskladili, s obzirom da veliki dio, najveći dio od toga će biti refundiran iz proračuna Europske unije, da u prvoj rati nema prijeboja, nema obustava, obaveza poljoprivrednika, što ne znači da se obaveze ne moraju ispoštovati. Kako bilo koji obrtnik ili poduzetnik u Hrvatskoj mora plaćati porez, to moraju i svoje obaveze, to moraju i naši poljoprivrednici, ali na ovim potporama nema obustava, nema prijeboja, nego se isplaćuju u iznosu kako slijede prema svakom OPG-u. Obaveze koje smo preuzeli ulaskom u Europsku uniju, s jedne strane imamo i veće mogućnosti, što sam napomenuo, kroz izdašnija sredstva koja sad koristimo, bez obzira na zlobnike ili dio ljudi koji govori da ne koristimo sredstva Europske unije, ali s druge strane to članstvo u Europskoj uniji donosi određena pravila. Jednostavno, dok smo isplaćivali potpore iz domaćeg proračuna 2012. sam model zaštićenih računa i ja potencirao i na taj način smo zaštitili dio naših poljoprivrednih proizvođača. Ulaskom u Europsku uniju pravila su jasna, da u pravilu potpore moraju biti isplaćene na krajnji račun, na račun krajnjeg korisnika. Znači, ne možemo imati više linija zaštite i ostalo, pokušavamo iznaći mogućnosti, odnosno smatramo zapravo da kroz modele koje ćemo u narednim mjesecima provesti, a to je neka vrsta financijske i financijske tehničke, odnosno organizacijskog restrukturiranja OPG-a, nešto slično modelu predstečajnih nagodbi koje su imale tvrtke, ćemo pomoći našim poljoprivrednicima da zapravo svoje ukupne obveze, a nalaze se u poteškoćama, smanje, dijelom reprogramiraju, dijelom otpišu. Tako da je to zapravo dugoročno rješenje za konsolidaciju poslovanja OPG-a. Iako svaki OPG, svaki naš poljoprivrednik, farmer je poduzetnik i mora odgovorno planirati i voditi svoje gospodarstvo. Ali gdje su problemi, ministre, nastupili da svakodnevno slušamo kako farmeri, evo kao što ste rekli, zatvaraju svoje objekte? To se naročito moglo vidjeti sada kada je riječ o proizvođačima mlijeka. Znamo da su isticali da je cijena bila razlog. Gdje su napravljeni pogreške u koracima? Pa negdje prije sam bio na jednom skupu gdje je bio velik broj i mljekara i čuo sam jednog našeg dobrog proizvođača koji isto ima poteškoće, ali svi koji danas rade, a poljoprivreda je tvornica pod vedrim nebom, izložena nizu rizika od vremenskih prilika ili neprilika, dobro znamo, nažalost, kakva nam je bila 2014. godina, do onih stvari na koje naši poljoprivredni proizvođači ne mogu uticati, kao što je embargo Rusije, koji nije direktno pogodio Republiku Hrvatsku u onome dijelu plasmana robe na rusko tržište, jer smo imali izvoz samo negdje oko 15,5 miliona eura godišnji, nego je zapravo napravio veliki nered, odnosno probleme i zabrinutost na unutarnjem tržištu, jer sva hrana, govorimo preko 12 milijardi eura hrane se izvozilo na tržište Ruske federacije i ostalo na unutarnjem tržištu, je došlo je do dodatnog pada cijena, odnosno farmeri Europe pokušavaju plasirati te proizvode na unutarnjem tržištu, često ih nudeći i po značajno nižim cijenama od onih proizvodnih, a onda je to problem ne samo hrvatskim poljoprivrednicima, nego i poljoprivrednicima Mediterana ili oni koji su na neki način slabije razvijeni ili nisu dovoljno konkurentni. Znači, još jedan dodatni izazov. Kad sam spomenuo taj skup i tog našeg mljekara, onda je rekao zapravo da nažalost, osnovna greška je bila unazad 10 godina, jer smo mislili da ćemo u
10 godina napravite ono što farmeri u Europi su radili 2, 3 ili više generacija. I najbolji projekti ili dobro zamišljeni projekti, ako se dobro ne provode, ako nemaju dobru kontrolu, završe loše. Govorim za operativne programe, kapitalna ulaganja, gdje su naši poljoprivredni proizvođači na nerealnim kalkulacijama, očekivanje cijene mlijeka, govorimo o mlijeku od 4 kune ili 4 kune 20 do 4,5, ovisno kojim je radio feasibility studije, podizali skupe objekte sa relativno skupim kreditnim sredstvima i onda se našli u situaciji da uz manju tehnološku proizvodnju po grlu ne mogu servisirati svoje obaveze. Ako tome dodamo i relativno velika ili često i nerealna ulaganja u skupu mehanizaciju po kreditnim linijama, leasing kuća i banaka koje su onda bile podložne promjenama kamata i ostalo, govorimo zapravo skupom kapitalu kojima su se u kratkom vremenu dizali veliki projekti. I to je jedan od razloga zapravo problema dijela naših poljoprivrednih proizvođača, iako još jednom ću koristiti priliku zapravo da pozovem sve one koji govore o toj temi, da govore realno, da govore sa brojkama, koliko god situacija za dio proizvođača je loša, ali reći da je 70% OPG-a blokirano, da ne mogu raditi, totalna neistina, jer jednostavno matematika je egzaktna nauka. Od 185 tisuća OPG-a, koliko ih je bilo registrirano sa 1.1.2015. godine, od njih 185-100 tisuća su korisnici poticaja, a sa 31.12.2014. godine 1130 OPG-a je blokirano. I jedan, ako je blokiran, je meni kao resornom ministru puno da je blokiran, želim da svi moji poljoprivrednici, svi moji farmeri mogu živjeti od svog napornog rada, ali ne možemo govoriti onda o 70% OPG-a koji su blokirani, jer samo unosimo zapravo nemir, dezinformacije i sve ostalo što ne valja u sektor. Isto tako bi apelirao zapravo našim poljoprivrednim proizvođačima da pripremaju projekte, da se spremaju na izdašna sredstva koja dolaze iz programa ruralnog razvoja. Prve natječaje smo već objavili i to je zapravo, s obzirom na izvore sredstava, na sredstva koja su bespovratna, od 50 do 90% same investicije, nešto što će podići njihovu konkurentnost i olakšati poslovanje njihovih OPG-a. U organizaciji općine Lovas i udruge vinogradara i vinara TNTL u Lovasu je održana trodnevna edukacija na temu izobrazba o sigurnom rukovanju pesticidima i pravilnoj primjeni pesticida. Sudionici edukacije su ratari i vinogradari, a cilj je dovesti uporabu pesticida na razinu zadovoljavajuću za korisnike i potrošače. Uporaba pesticida neminovna je aktivnost koju ratari i vinari moraju provoditi. Upravo o pravilnoj primjeni i uporabi pesticida razgovaralo se na edukaciji, jer u okviru Nacionalnog plana za održivu uporabu pesticida doneseno je niz mjera. Cilj ovoga programa, cilj izobrazbe, cilj dio zapravo Nacionalnog plana jeste, kao što sama riječ zapravo kaže, dovesti uporabu pesticida na nivo zadovoljavajući za korisnike i za potrošače. Europa je još 2002. godine donijela tematsku strategiju o održivoj uporabi pesticida s ciljem smanjenja rizika za zdravlje ljudi i za okoliš, nadodaje Božić Sumrak. A kako pesticidima rukovati i na koji način ih primjenjivati, više žele znati i u udruzi vinogradara i vinara Lovas. Iza njih je 10 godina djelovanja, imaju 25 članova i 120 hektara vinograda. Kad smo krenuli sa vinogradima, već smo imali iskustva sa upotrebom pesticida, zato što smo se bavili već ratarstvom i poslije rata i prije rata, tako da nam to nije bila neka novost. Dolaskom nasada vinograda počeli smo se aktivno u velikim količinama baviti sa pesticidima, najviše fungicidima za zaštitu bilja i herbicidima za uništavanje korova. Kako se pokazalo? Pokazalo se dobro, što skuplje sredstvo, to kvalitetnije.
Valja se kvalitetno zaštititi u trenucima korištenja tvari za suzbijanje štetnih organizama. Zaštitno odijelo, maska na licu, ali i dobra traktorska kabina, kažu, najsigurnija je zaštita na radu. Upravo tim savjetima vode se i ostali poljoprivrednici, koji, kada je riječ o uporabi pesticida, daju naglasak na nedostatak ekoproizvodnje u nas u odnosu na neke druge zemlje Europske unije. Što se tiče samih pesticida, ja mogu da kažem da je kod nas kakva je situacija, u stvari malo se ljudi bavi ekoproizvodnjom, tako da smo, da kažemo, svi ostali osuđeni u stvari na ovu konvencionalnu proizvodnju i moramo da koristimo preparate u stvari da bi nekako to održali. Ekoproizvodnja je za, da kažemo, bogatije zemlje, mi nismo jedna od tih, pa prema tome ostaje nam ovo da koristimo te preparate. Svakog poljoprivrednika osim pravilne uporabe tišti i financijski izdatak. Kako koristiti pesticide ako se novca nema, a uz to imati na umu činjenicu da je to neophodno. Poljoprivrednici s područja Lovasa za primjer su uzeli slučaj prošlogodišnje repe i pojave cerkospore, no čini se da i kada su u pitanju vinogradi, situacija nije bila puno bolja. Prošle godine je bio standardno je možda špricanje vinograda nekih tu 10 do 12, a možda je trebalo i više da bi se sačuvalo rod, ali tako je. Mislim, nema se jednostavno novaca u stvari za ovo. Tako da, mislim, one sve priče da će ljudi previše upotrebiti tu. E sad možda za neki totalac herbicid, ako čovjek nije osposobljen, sigurno je da može napraviti, da kažemo, veću štetu nego što ima za sebe koristi. Upravo iz neznanja valja se educirati, jer struka, ali i tematska strategija nalažu smanjenu uporabu pesticida na mjeru koja je potrebna kada pragovi štetnosti odrede ili definiraju da su pesticidi neminovni. Načela zaštite bilja moraju se prihvatiti. Svi će morati prihvatiti načela integrirane zaštite bilja, zapravo to već i jeste u obvezi od 1. siječnja 2014. i morat će usvojiti ova znanja iz programa vezano za održivu uporabu pesticida. Polaznici su na samome kraju pristupili polaganju ispita te su dobili certifikat o znanju za sigurnu uporabu sredstava za zaštitu bilja. Stočni sajam u Piškorevcima za mnoge je proizvođače tradicija koja danas, čini se, s obzirom na sve manji broj prodavača i kupaca, polako odumire. To će pokušati spriječiti Đakovački univerzal s planiranim projektom proširenja sajma i edukacijama za poljoprivrednike. Sajam u Piškorevcima održava se 1. i 15. u mjesecu. Proizvođači ova dva dana ne propuštaju, jer ako se danas želi preživjeti od svoga rada, potrebno je svoje proizvode nuditi u svakoj prilici. Imam svoje robe, uzgajam i svinje, njih prodajem ovako na kućnom pragu. Danas se s jabukama ovdje? Da, jabuke i imam jednu korpu i malo peršina. Koliko proizvodite i koliko prodajete? Pa imam oko 2,5 jutra, ja sam mali proizvođač, 2,5 jutra, 10 kuna. Ja sam mali proizvođač, nisam veliki. Može li se preživjeti? Teško. 2 krmače sad trenutno, nekad je bilo 9 krava, bilo je 10 krmača. Znači palo je na 2 krmače gdje i to, znači trebate prodati pa ne možete prodati. Jel? Danas je baš situacija takva da kupaca nema. Znači, ono što se je prodalo, recimo to je iz gajbe u gajbu, tako da čisto ono, ljudi koji sebi ostavljaju zabravce. Sad je vrijeme kupovanja zabravce, a ovo ostalo, nakupaca nema. Ništa bolja nije niti cijena. Jako loša, znači 15 kuna, 16 kuna ko dobije, to je neki plafon, jel? Traže ljudi i 18, ali čisto nemoguće dobiti. Samo preživljavanje, mislim ovo više nije život, ovo nije ni preživljavanje, jednostavno ne možete ni prodati, ne možete ništa, tako da je to katastrofalno. Pa za sada su cijene vrlo niske, tek toliko da se preživi, od prasaca do voća do povrća, a doće vrijeme kad će mu valjda i malo bolje krenuti. A vrijeme da se krene, odnosno da se nešto pokrene, je krajnje. Zainteresiranost je prije nekad bila jako velika, ali sad evo svake godine sve manje i manje je i stoke, a sve manje je i prehrambenih proizvoda, tako
to onda dovodi do manje kupaca. Financijski pokazatelji Đakovačkog univerzala govore da tvrtka na stočnom sajmu godišnje prikupi svega 50 tisuća kuna. Što je simboličan prihod u odnosu na troškove koje imamo, u odnosu na dva djelatnika koje moraju prisustovati minimalno sajmu, u odnosu na stalnu službu veterinara, te sve one režijske troškove koje mi moramo snositi, kao i troškove komunalnog održavanja, košnje trave. Ili bolje rečeno, sajam je financijski potpuno neisplativ. On u ovom trenutku pravi godišnje oko 100 tisuća kuna minusa, što predstavlja jedan znatni trošak, ali ćemo pokušati kroz dodatne prihode da taj gubitak da smanjimo i da ga svedemo na pozitivnu nulu. Stoga iz univerzala za proizvođače i prodavače stižu dobre vijesti, jer su već krenuli s realizacijom planova usmjerenih na poboljšanje sajma. Ono što želimo napraviti, a to je izdići taj sajam kako bi on ostvarivao dodatne prihode, kroz upravo taj poljoprivredni sajam koji će ponuditi mehanizaciju poljoprivrednim proizvođačima, koji će ponuditi i stočnu hranu, prezentaciju stočne hrane, edukaciju, usavršavanje, kako bi i svi proizvođači i traktora i radnih strojeva imali priliku pokazati i prezentirati ovdje na sajmu poljoprivrednim proizvođačima svoje proizvode. Već sada postoje upiti za proizvode koji će se moći naći kada sajam bude sadržajno proširen. Već imamo nekih upita oko nekih drugih stvari, znači kao što su manji strojevi za kućanstva i recimo ne znam za domaćinstva što koriste ljudi kao što su multikultivatori i sve ostalo. Tako da sada moramo razmotriti svi koji će biti prijavljeni, prostora mi imamo, sad znači pitanje je samo koliki će biti odaziv. Ima potencijala da nakon proširenja sajma bude dobar, s obzirom da unatoč skromnijoj ponudi ovdje već dugo dolaze i kupci iz Dalmacije. Kupci dolaze sa Jadrana. Znači kad god ima kupaca sa Jadrana, znači ovo je stoka koja ide iz Slavonije za Jadran, onda bude malo i veći sajam. Kad je, znači onda su ljudi već, doduše oni su već komuniciraju međusobno i znaju kad će oni doći, onda to bude malo više. Ono što ih zasigurno privlači upravo ovom sajmu jeste i sigurnost u kvalitetu, odnosno stalni veterinarski nadzor. Dodatna kvaliteta koja je neovisna o samom tom financijskom učinku je činjenica svakako da se ovdje kupuju proizvodi koji su pod stalnim veterinarskim nadzorom, da su ovdje sve domaće životinje koje se prodaju su pod veterinarskim nadzorom, da se ne može dogoditi da se ovdje kupi i da se proda neka nezdrava hrana, odnosno sumnjive kvalitete i koja nije veterinarski ispitana. Dosadašnja kvaliteta i obogaćena ponuda u narednom vremenu trebali bi biti jamac većem broju i proizvođača i kupaca, a tome će pomoći, najavljuju iz univerzala, i jača suradnja sa susjednim općinama. Želimo sajam vratiti na one bivše uvjete kakvi su to nekad bili, da se i broj proizvođača i broj ponuđača ovdje poveća. Mi bi pokušali da podignemo i da što više proizvoda, znači naših OPG-ova iz grada Đakova i Osječko-baranjske županije, da se plasiraju na Jadran, gdje bi znači Slavonija ponovo postala znači glavna za prehranu cijele Hrvatske. Iz univerzala također najavljuju da će neiskorišteni prostor na sajmištu dobiti i konjogojska udruga iz Piškorevaca. Dio sajma koji nije popunjen do sada sa predstavnicima poljoprivrednih proizvoda, da ćemo im omogućiti da tu treniraju i da tu izvode svoje vježbe i svoja natjecanja. Projekt proširenja sajma i dodatnih sadržaja svidio se i proizvođačima. Ako je plan grada Đakova recimo da se educira nešto, da se tu nešto odradi, to je pozitivno s te strane. Samo stočni fond dosta pada, dok se stočni fond ponovo digne, traje sigurno godinu i pol do dvije dana recimo. Jel? Tako da ako nešto bude od toga, to će biti lijepo. Jel? Mi smo poljoprivredni kraj i trebamo što više gledati da se ova prodaja iz ruke u ruku nastavi. Jer to je u stvari dobra stvar, a ne loša. Jer prodaja preko posrednika je u stvari tržišna ekonomija, a mi se moramo vratiti na tradicijski način prodaje.
Realizacija proširenja sajma najavljena je za svibanj. Poštovani gledatelji, toliko za ovaj put. Novu Zlatnu dolinu gledajte za točno tjedan dana. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.